Mislim da je vrijeme za još jedne vrtlarske razgovore. A danas govorimo o očekivanjima od svog vrta, što zapravo mislimo da bismo trebali dobiti od njega s obzirom na uloženo, što nas sve može zadesiti, hoće li naš vrt propasti, a postoji toliko načina na koji vrt može propasti, ali i jedan neočekivani. Prvo pogledajte kako mi je mačka pojela moje klijance, odnosno buduće presadnice. Primijetila sam da mi biljčice odjednom nestaju. Već sam mislila kakva je to nekakva bolest ili što se događa, a kad ono gita u akciji. Ne, molim te, ne papati. Ne papati. Ajde, spusti se dole. Ne dirati to. A onda nas je opet zadesilo nevrijeme. Ovo što čujete je tuča. Mi smo još dobro prošli, ali mnogima su stradali plastenici, tek posađene presadnice, zaista strašno. Evo i sad kad smo apsolvirali sve moguće i nemoguće nepogode, zašto onda vrtlariti? Čemu se mučiti oko ovakvog malog nekakvog uroda, jagoda, kile rajčica, odnosno paradajza? Iz mog 12-godišnjeg vrtlarskog iskustva mogu vam reći da vrtlarenje nije samo taj konačni proces što ćete dobiti. Vrtlarenje je nešto u čemu uživate cijelo vrijeme. Uživate u tom procesu učenja. Ko bi vam rekao da u svojim, 40-ima, 50-ima ili više ste spremni učiti nešto novo. Svi kažemo mi smo škole svoje već završili, a zapravo kod ovog uživamo. Uživamo saznati nešto novo, uživamo saznati kako će ova jagoda bolje uspjeti sljedeće godine. Također, tek unazad par godina sam se naučila smanjiti svoje očekivanja od vrta. Naravno, uložite određenu količinu novca, vremena i proporcionalno tome imate i velika očekivanja. Moram vam reći, kad radite u malom vrtu, rijetko kad ćete uopće dobiti ovakvu jednu teglicu, staklenku za zimnicu. Trošak će često biti veći. Što ne znači da trebamo odustati. Svaki naš vrt je put povratku prirodi, svaki dodir sa zemljom, sa biljkama, sa ovim cvrkotom ptica, mirom, bez obzira da je to na malom balkonu od 4 kvadrata, u malom vrtu, velikoj nekakvoj bašti. Moramo se vratiti prirodi, ne možemo bez nje. A moj savjet za one koji kažu ne isplati mi se to, kako ću, potrošit ću toliko i toliko novaca, na kraju ću dobiti, 2 rajčice, to mogu kupiti u nekakvom centru. Da, možete. I naravno da i ja kupujem sve ono što mi fali. Naravno, ne kupujem sad u nekakvim velikim centrima, trudim se kupovati od OPG-ova i malih uzgajivača lokalno, to sam vam već i pokazala u prijašnjim videima kad sam ih znala posjetiti. Ali sve u svemu, vrtlarstvo je to koje nas nagrađuje. Ne na kraju sam plod. Iako ova jagoda, evo, mislim da je fantastična. I to je okus slatke pobjede na kraju. Budite mi dobro, vrtlarite, uživajte i vidimo se opet u novim zelenim pričama Malog gradskog vrta. Pozdrav!